Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan sat joge. Moje ime je Dario i danas ćemo raditi jogu za bolna leđa. Jogu kada osjetite da vas bole leđa, kad nemate pojma od čega je, a vrlo vjerojatno je od lošeg sjedenja, od pogrešnog spavanja, od bilo čega što nije neka ozljeda. Bitno ih je pokrenuti. I danas ću vam pokazati kako, vrlo lagano, vrlo jednostavno. Pa krenimo riješiti tu fantomsku bol u leđima. Kako bi krenuli, prvo ćemo leći na ta bolna leđa. To nam je najbolja zapravo vježba, jedna od najboljih. Lezite na tvrdo i samo ležanje na tvrdom će vam pomoći najčešće da umanji bol, ako ne i ukloni potpuno. Tako da lijepo lezite kako smo učili, kako znamo, stopala su lagano razmaknute prema van, ruke pored tijela, dlanova gore, glava je u produžetku i samo se umirite. Ukoliko vam ovaj položaj paše, možete ga raditi često, tako da samo legnete bilo na pod ili na prostirku, samo da je ta podloga tvrda i ona će vam, kako se to kaže, ravnati leđa. Pa lijepo, lezite malo i opustite se. Dok ležimo, pažnja je usmjerena na naše tijelo. Prolazimo ga od glave do pete, vidimo gdje je šta, kako se osjećamo. Usmjereno nam je također i na dah. Polagani, mirni, duboki. Fino. Sad ćemo napraviti prvi pokret koji je jako dobar za leđa, a to je da ćemo ispreplesti ruke na prsima, na trbuhu i uz udisaj, dlanovi prema gore, ruke pružane, protegnemo natrag i pazite da se ne uvijate u donjem dijelu leđa. Izdisaj, ruke vratite na trbuh. Znači tijelo ostaje mirno i nepomično isto kao dok je ležalo, a ruke guramo gore, natrag i protegnemo, probamo ih spustiti na pod cijelom površinom. Izdisaj, polagano spustite ruke na trbuh. Nastavite sami lijepo u vašem ritmu disanja. Idućim udisajem ostanite, gurajte ruke natrag i dolje. Pazite na tijelo, na leđa da ostane nepomično. I polako uz izdisaj spustite ruke pored tijela, dlanovi dolje. I savinite noge u koljenu, stopala što bliže tijelu, negdje u širini kukova. Mali most, iako nije istezanje, izuzetno uklanja lijepo bolove u donjem dijelu leđa. Zapamtite
Nisu samo vježbe i stezanja te koje, ako vas bole leđa, vam pomažu, isto tako i pokretanje. Pa idemo polako. Uzudi se, kukovi gore, stisnite guzu što više i izdisaj dolje. Udisaj gore i izdisaj dolje. Nastavite lijepo sami. Pazite samo da vam koljena ostanu lijepo paralelno, ravno, da vam ne idu prema van i da vam je guza stisnuta i što više gore ne možete pretjerati. I sada ćemo uz novi udisaj podignuti kukove gore, visoko i ostati disati mirno. Paziti da nam oni ne padaju dolje i jedino uz udisaj probati još malo više gore. Uz izdisaj kukovi dolje, idemo sada koljena na prsta, primičemo se ispod koljena, podignuti malo kukove i vući koljena na prsa. Skroz se primite ispod i lijepo vucite koljena, nadkoljenice zapravo na prsa. Idemo lagano, zamasimo potkoljenica, malo po leđima. Pasat će vam lijepa samo masaža. Ako radite sa mnom jogu, vidit ćete da je ovo često u mojim satovima, ali ne samo na videima, nego i u mojim privatnoj joga praksi. Divno. I idemo polako, neka nas baci do sjeda. Super! Kako sam rekao prije, nije samo istezanje važno i bitno ako želimo umanjiti bol u leđima, nego isto tako i jačanje je važno, ali ne prejako, pa ćemo dodati samo još vježbu. Idemo na sve 4. Koljena su u širini kukova ispod kukova, ruke u širini ramena ispod ramena. I sad ćemo polagano uz udisaj podignuti suprotnu ruku, suprotnu nogu, izdahnuti. Jedan udisaj i uz drugi izdisaj vratimo. Znači ostajemo gore jedan ciklus daha, udisaj, izdisaj. Udisaj. Idući izdisaj ostanemo. Udisaj. I idući izdisaj spustimo. Ako vas boli jako leđa ili ako vam je teško, možete raditi udisaj gore i izdisaj dolje, ali pokušajte da stvarno probate ostati samo jedan ciklus. Tijelo je ravno, trup je aktivan, palac gleda prema gore. I ovo
nastavite sami raditi. Ovo je dobro jer aktivira i jača gornji dio leđa, donji dio leđa, znači njegove suprotne strane, znači aktiviramo čitavo leđo, plus to da lijepo djeluje na skuliozu, odnosno vraćaju i umanjuje ju. Pa idemo još. Ajmo, lijepo radite, uživajte. Znači jedan ciklus daha, na idući izdisaj spuštate ruku i nogu. Pa ćemo uz izdisaj spustiti sve na pod, ostaćemo na sve 4 i naravno naša mačka koja je nezaobilazna vježba, pa idemo udisaj, glava gore, kukovi gore, malo samo uvinite leđa, ne jako, ali kod izdisaja gurnite gornji dio gore, kao da želite taknuti strop i glava dolje. Udisaj, uvinite leđa, otvorite prsni koš, ne jako glava natrag. Izdisaj, gurnite se od prostora što više. Nastavite sami. I uz izdisaj tijelo ravno, a možete sjesti lijepo prekriženih nogu, tijelo uspravno, ili sjednite na pete, ja ću ostati na petama, kako god vam paše. Ispreplešćemo ruke ispred tijela i isto tako nešto što možete raditi kroz cijeli dan, udisaj ruke gore, pružene i natrag, tijelo ostaje ravno, izdisaj iza leđa. Udisaj, otvorimo prsni koš i izdisaj, ruke naprijed. Nastavite sami, udisaj gore, izdisaj iza leđa, udisaj, otvorimo. I izdisaj naprijed. Još jednom. Fino. Prostite ruke pored tijela. Ruke će biti u krilu, bilo da sjedite, bilo da još uvijek lečite. Ja sam sjeo da malo mijenjam. Idemo samo lagano kružiti glavom. Uzudi se po jednoj strani natrag i gore. Izdi se po drugoj napred i dolje. Veliki krugovi.
Oprostite, dobro sam. Suho mi je grlo. Pa druga strana. Fino, udi se glava gore, idemo pokrenuti malo ramena, udi se gore i natrag, izdi se natrag i dolje. Isto tako, jako pomaže da se pokrenu oni puno mišića kod lopatica, vrat, ramena, prsa isto tako se lijepo tu istežu kad idemo natrag i dolje. Lijepo. Tako, druga strana, uzdi se natrag i gore, izdi se naprijed i dolje. Fino. I za kraj jedno kompletno istezanje leđa po cijelokupnoj njihovoj površini je sljedeća. Pružite noge, ali ne skroz. Ako ste dovoljno gibki, možete pružiti skroz, ali probat ćemo ih, napravit ćemo danas da su malo noge savinutije. Lijepo ćete se primiti za stopala. Ok, pazite da nemate tenziju tu. Cilj nam je leđa. Primit ćete se za stopala, čvrsto rukama i nemojte puštati stopala, guramo leđa natrag i glavu dolje. Sve ono što je u ostalim asanama pogrešno, sada radimo. Guramo leđa natrag, ramena i lopatice van i naprijed, široko sa strane i naprijed guramo i glavu dolje. I tijelo malo dolje. Znači sve ono loše sada je dobro. Ostanite tu, nemojte forsirati i osjećajte kako vam se leđa istežu. Lijepo. Samo gurajte ko da želite ovo napraviti, a rukama ne date, jel? To što je glava dolje isteže jedan lijepi, veliki, dugački mišić koji drži kaležnicu uspravnom i nekad i njega treba istegnuti. I nakon ovoga uvijek lijepo polako lezite na leđa. Namjestite se i što paše, stopala prema van, lagano, dlanovi gore. Nemojte raditi ništa, nego samo uživajte lijepo u osjećaju kako su vam leđa se pokrenula, kako manje bole, kako je sad paše i lijepo ležanje. I molim vas, iako će ovo trajati par minuta i onda ću završiti sa satom, mutajte me ako vam paše i ostanite ležati koliko god vam je ugodno. Sad će vam ovo biti jako potrebno, tako da ako želite biti gotovi za par minuta, može pustite, ako ne, mutajte me, ništa pretjerano pametno neću reći na kraju sata, tako da slobodno dišite polako, oči su zaklopljene, tijelo je opušteno i uživajte.
I polako, tko mi nije mjuto, počnemo pomicati prstima na stopalima i na šakama. I ponovno možemo za kraj lagano samo ruke preko glave uz udisaj. I izdisaj, ruke pored tijela. Joj, što je bilo lijepo. Evo ga. Ovo je izbor laganih vježbica, nježnih, ali isto tako da se istežu leđa i jačaju u isto vrijeme. Molim vas, kad vas bole leđa tako fantomski, ako nije ozljeda, moramo ih jačati isto tako i to će nekada vrlo često umanjiti ili čak potpuno ukloniti bol. A ako vas često bole tako fantomski leđa i ako se ne krećete i ne radite ništa po pitanju fiskulture, počnite, jer to vam govori tijelo da je slabo i da vas ne može držati više nikako gore, pa čak niti kada ste pogrbljeni. Može, ako imate bilo kakvih pitanja, pišite dolje ili pišite na mail, ja ću odgovoriti koliko god mogu i pokušati pomoći tako da u konačnici budete zdravi i sretni, odnosno zdraviji i sretniji. Hvala vam puno, budite mi zdravi i sretni, budite dobri prema sebi i svima i svemu oko vas i puno osmijeha i srca, velikih tijekom dana. Vidimo se u idućem videu. Hvala vam puno, pozdrav, bok!